Naravno da se
sa puno iskustva koje vatrogasni zapovjednici ovdje imaju. Dakle, ovdje je nažalost bilo prvi put da su požari upravo u ovom kraju. Oni su pripremili da određene postrojbe štite pravac prema vodicama, koji su ispred nas, kao i ovaj prema odrasline prema Šibeniku. I oni će noćas dežurati nastavak da se taj požar ne proširi. Još jedno pitanje, to smo čuli od samih vatrogasaca na terenu, kažu da im nedostaje sezonaca, dakle da su naknade niske, da je teško dobiti ljude zapravo za sezonski vatrogasac. Mi smo, naravno, jedna od stvari je bila prvo da li ima dovoljno ljudi, i evo dobili smo sada umiravanja glavnog vatrogasnog zapovjednika, da je osiguran dovoljan broj ljudi, da se napravi rotacija, da se odmore vatrogasci koji su danas gasili ovaj požar i da će dovoljno s obzirom na broj drugih postrojbi koji će se oni međusobno usmjeravati omogućiti da se požar. Pitanje možda na isto trago. Ali sezonski vatrogasci može li povećati ljudima da pada interes naprosto? To je ono što smo naravno čuli, upravo smo o tome malo pregovorili. Godine velika potražnja da se ljudi aktiviraju u turizmu, dakle kao što neke radne snage u Hrvatskoj u ovom trenutku nedostaju u raznim branšama, da jedan broj ljudi očito odabra ove godine više raditi u turizmu, možda nekom vatrogastvu i donekle se taj broj osjeti. Međutim, s obzirom na veliko iskustvo, pripremu protupožarne sezone, koordinaciju i kvalitetno međusobno napunjavanje koje dolazi u ovom što kaže gospodin Zaković i dovoljno. Što ti otimate radara, predsjedniče? Posebna vještina je da to potrebno, navodno je dosta dobrih i kvalitetnih ljudi. Otišlo je iz sustava, ima li Hrvatska dovoljno jakih pilota kanadera, pogotovo za ovakve situacije, ali posljedično zapravo imamo li dovoljno kanadera na raspolaganju za ovakvu situaciju? To vidite, danas su ovdje na požarištu bila tri kanadera koji su radili non stop, nisu mogli čak uzimati vodu tako blizu izbog vjetra i sam se vjerovno što se događalo, ali radili su dokudno su mogli, dakle oni su aktivni tijekom dana, ne mogu tijeti u noći. Hrvatska ima sve skupno 6 kanadera, 4 operativna, 2 su još na remontu. Prema tome, ono što, sve što može funkcionirati, funkcionirat će ovoga ljeta. Pilota ima dovoljno, mi smo ih posjetili više puta, osobno sam bio prošle godine. Napravili smo iskorak, ministar Banović, što je potrebno da imaju s obzirom kanadijanske napore koji oni ulažu, to su zaista veliki napori, ja ih da napravim i više. Naši su piloti, gotovo svakodnevno gasi požare u susjednoj Bosni i Hercegovini. Hrvatska je pokazala visoki stupanj sposobnosti kada je riječ o vatrogastvu, nakon 2017. digli te kapacitete svih naših postrojbi, međusobnu umreženost, lanca zapovijedanja, koordinaciju, dakle nema problema, nije sada povezan zbog vatrogasaca, civilne zaštite, HGSS, Crvenog križa, odašiljača veza, hrvatskih šuma, jedinica lokalne područne samouprave, policije, vojske, svi su povezani i dakle ta brzina djelovanja, ono što smo malo prije vidjeli ovdje, postrojbe hrvatske vojske koje dolaze na moje dojmo sve ovo da smo ustrojili jedan jako dobar sustav od dronova, od kamera koje su postavljene do jednog pregleda situacije i zaista u realnom vremenu kad dođete pivulje vidite da je praktički cijela Hrvatska pokrivena. Ono što nažalost ne možemo baš utjecati, a to je dinamika klimatskih promjena, ogromne količine žege praktički i suše koje onda dovode do povećanih rizika kada se u takvim okolnostima dovode požari, suho, svjetar, vatra, onda nažalost tu ljudski faktor ima određene limite i moramo učiniti sve da to da bude što manje. Ja želim još jedan put zahvaliti svima koji su danas ovdje branili Zaton i razgovarali. Zadnji put sam bio u Divuljama, ja mislim, gdje niti mjesec dana, 4 tjedna. I tada smo već jasno upozorili i konstatirali da smo već to daleko od ljetnih mjeseci imali puno
puno više požara nego prošle godine i više o požarima području. Prema tome, ova godina nije laka godina od početka, to znamo svi. Ako budu tako veliki razmjeri požara, naravno da ćemo biti mehanizmi civilne zaštite na europskoj razini, kao što nas uražuju lani, a premijer Plenković Hvala.